Grad Livno, star 1131 godinu i danas s punim potencijalima za razvitak i napredovanje, uz neizbrisive povijesne činjenice. Živjelo se, odlazilo, ali uvijek i vraćalo u mjesta ovih nepreglednih prostranstava grada s tri rijeke, jezerima i poljima. Danas, kada ponosno slavimo rođendan našega Livna, donosimo vam dio aktivnosti gradske uprave u proteklom razdoblju s ciljem uređenja grada i naselja, te njihovo prostorno unapređenje. Grad Livno putem službe za imovinsko-pravne, geodetske poslove i katastar nekretnina kontinuirano provodi aktivnosti na sređivanju katastra i javnih knjiga. Time je nastavljeno stvaranje uvjeta domaćim i stranim ulagačima za pokretanje poslovanja. Povećan je interes za kupnju, te je samo u proteklom razdoblju prodano oko 100.000 metara četvornih građevinskog zemljišta. Na obuhvatu plana rasadnik gradimo prometnicu s vodovodnom mrežom te fekalnim kolektorom. U tijeku su zemljeni radovi. Vrijednost projekta je 1 milijun i 367 tisuća maraka. U zoni ima 36 parcela, od kojih je 10 prodano, uglavnom domaćim tvrtkama. Na pojedinim su parcelama u tijeku pripremni radovi za početak gradnje proizvodnih hala. Povećan je interes ulagača koji su nakon stečenog znanja i iskustva radom u inozemstvu poslovanje započeli i u Livnu. Primjer je poduzeće Vopke, kojemu je grad Livno u Podhumu dao u zakup poslovni prostor. Trenutno je zaposleno 6 mladih ljudi, a do kraja iduće godine plan je povećati broj. Drugi primjer je poduzeće Proton Montaža, koji već dulje vrijeme posluje na području Njemačke. Nedavno je od grada kupio parcelu te započeo s radovima na izgradnji pogona kako bi pokrenuo proizvodnju u Livnu. Na području grada u ovoj godini završeno je nekoliko cestovnih infrastrukturnih projekata. Asfaltiran je dio lokalne ceste od Megdana prema Tušnici u duljini od oko 1700 metara. Vrijednost radova iznosila je blizu 248 tisuća maraka. Od tog iznosa 190 tisuća osiguralo je Federalno ministarstvo prostornog uređenja. Sufinancirano je asfaltiranje puta u Golinjevu, Vrbici, Lištanima, Prispu, Prologu, Srđevićima i Golubiću u vrijednosti od oko 236 tisuća maraka. Asfaltirana je ulica Ljudevita Gaja i Žavljačka, te je uloženo oko 31 tisuću maraka. Ulicama Ante Starčevića i Hadži Ahmeta Dukatara u tijeku je izgradnja potpornih zidova. Vrijednost ugovorenih radova je oko 185 tisuća maraka. Zahvaljujući investitoru cestama Federacije BiH, u Livnu su asfaltirane ulice Gorička cesta i Splitska. Radovi na asfaltiranju južne obilaznice na Orlovači, višemilijunskog projekta za koji je utvrđen javni interes odlukom gradskog vijeća, u završnoj su fazi. Uskoro će započeti radovi i na pojedinim dionicama izgradnje vodovoda na području Livna. Izdvajamo sekundarnu vodovodnu mrežu Miši-Golinjevo. Vrijednost potpisanog ugovora je oko 1 milijun i 226 tisuća maraka. U tijeku je postupak odabira izvođača za izgradnju sekundarne vodovodne mreže i vodospreme u Ljubunčiću. Procijenjena vrijednost projekta je 1 milijun i 330 tisuća maraka. U samom gradu u tijeku je izvođenje radova na zgradi Okrugla na Trgu kralja Tomislava. Izgrađeno je novo krovište. Uskoro će započeti postavljanje otvora i fasade. Vrijednost radova je oko 260 tisuća maraka. Radovi se izvode i na izgradnji druge faze poljoprivrednog centra vrijednosti oko 80 tisuća maraka. Dio sredstava u iznosu od oko 20 tisuća osigurao je Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Predviđeno je uređenje višenamjenskih prostorija za organsku proizvodnju, završetak izgradnje sanitarnih čvorova i ulaznog prostora, te prostorija gdje će biti smještene rashladne komore za bobičasto voće, koje je osigurao međunarodni donator u vrijednosti od oko 38 tisuća maraka. Potpunim završetkom izgradnje poljoprivrednog centra u Livnu izravnu će korist imati oko 150 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava u cilju gospodarskog razvitka grada Livna. Usvojili smo strategiju razvoja grada Livna za vremensko razdoblje 2023-2027. Sudjelujemo u USAID-ovom projektu Diaspora Invest.
U stalnom smo kontaktu s livanjskom dijasporom, koju smatramo važnom karikom za doprinos razvitku socijalnih, ekonomskih i kulturnih procesa u Livnu. Grad Livno, pored još nekoliko lokalnih institucija, udruga i gospodarstvenika, sudjeluje u projektu Sinergija livanjskog lokalnog partnerstva za zapošljavanje do veće konkurentnosti i zapošljavanja radne snage. Vodeći partner je Tehnološki park Linovate, a cilj je osigurati društvene preduvjete koji će pridonijeti usklađenosti na tržištu rada i povećanju zaposlenosti. Školstvu i poboljšanju uvjeta našim školarcima posvećujemo veliku pozornost. Završeni su radovi postavljanja fasade i otvora na zgradi škole u Vidošima. Uloženo je 242 tisuće maraka, a sredstva su osigurali Federalno ministarstvo prostornog uređenja i UNDP. Završeni su radovi na postavljanju krovišta na zgradi škole u Priloci. Radovi na postavljanju nove fasade su pri kraju. Projekt vrijedan 113 tisuća maraka. Od toga 80 tisuća osiguralo je Federalno ministarstvo prostornog uređenja, a oko 25 tisuća Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Republike Hrvatske. Na zgradi osnovne škole Ivan Goran Kovačić rekonstruirano je krovište, u što je uloženo oko 180 tisuća maraka. Završili smo radove na hidroizolaciji sportske dvorane škole Fra Lovro Karaula. Uloženo je oko 41 tisuću maraka. Uređeno je nekoliko školskih igrališta. Projektom Sretno djetinjstvo u Livnu i Podstrani rekonstruirano je igralište ispred osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Livnu je po projektu odobreno oko 25 tisuća maraka od Ministarstva regionalnog razvoja Republike Hrvatske. Na igralištu je postavljen asfalt, te izgrađeno igralište s umjetnom travom. Uloženo je 69 tisuća maraka. Asfaltirana su igrališta pored škola u Orguzu i Podhumu. Ukupno je uloženo 71 tisuću maraka. Osvjetljeno je novo igralište na Brini, vrijednosti oko 24 tisuće maraka. U koncertnoj dvorani glazbene škole postavljena je pozornica. Ministarstvo vanjskih poslova Republike Bugarske gradu Livnu za taj projekt je odobrilo oko 50 tisuća maraka. Preostala je ugradnja rasvjete i ozvučenja. Ukupna vrijednost projekta je oko 64 tisuće maraka. U planu je nastavak uređenja potoka Brina. Riječ je o dijelu korita kod gradskog vrtića. Od Federalnog ministarstva prostornog uređenja za taj projekt odobreno nam je 140 tisuća maraka, a od Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja Herceg-Bosanske županije 55 tisuća maraka. Ukupna vrijednost projekta je 445 tisuća maraka. Gradit ćemo novu zgradu dječjeg vrtića Pčelice s ciljem unapređenja predškolskog obrazovanja. Za prvu fazu projekta od Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske dobili smo 100 tisuća eura. S 4 privatna vrtića potpisali smo ugovore s ciljem boljeg poslovanja. Grad dodjeljuje sredstva, a vrtići su se obvezali na formiranje krajnje cijene koštanja vrtića do 160 maraka po djetetu. Naši branitelji, kao i njihove obitelji, prioritet su nam kada govorimo o potpori i pružanju raznih vidova pomoći. Naime, jednokratni novčani pomoći u 9 mjeseci ove godine braniteljima je isplaćeno 40 tisuća maraka. Za projekte udruga proisteklih iz Domovinskog rata, grad je u ovoj godini isplatio oko 23 tisuće maraka, a za rad braniteljskih udruga 30 tisuća maraka. Gradsko vijeće je donijelo odluku o subvenciji prve stambene nekretnine za mlade obitelji i samohrane roditelje na području Livna. Sufinancirat će se prva stambena nekretnina. Proračunom je za tu namjenu predviđeno 200 tisuća maraka. Roditeljima novorođene djece isplaćujemo jednokratne naknade. Stipendiramo livenjske studente. Ukupno u prošloj godini za te namjene izdvojeno je 180 tisuća i 300 konvertibilnih maraka. Za školarce osiguravamo besplatan školski prijevoz. Raznim potporama i poticajima poljoprivrednih proizvođača nastojimo unaprijediti ovaj važan dio gospodarstva. Donijeli smo odluku o mjerama potpore poljoprivredi i ruralnom razvoju, a u pripremi je odluka o mjerama potpore razvoju poduzetništva i obrta. Livno je u proljeće i tijekom ljetnih mjeseci u nekoliko navrata zahvatilo nevrijeme s obilnom kišom, te su poplavljeni usjevi na pojedinim područjima. Oštećenim poljoprivrednim proizvođačima
grad je na ime štete isplatio oko 176 tisuća maraka. Dio sredstava osigurala je vlada Herceg-Bosanske županije te federalni stožer civilne zaštite. Putem službe civilne zaštite i vatrogastva kupljeno je vatrogasno vozilo za gašenje požara i tehničke intervencije. Vrijednost je oko 31 tisuću maraka i služi za žurne intervencije pri težim prometnim i drugim nesrećama. Poboljšani su uvjeti u dvorani Dalibor Perković Dali nabavkom namještaja i tehničke opreme. Kupljen je univerzalni sportski semafor. Uz to je nabavljena i tehnička oprema vrijednosti oko 26 tisuća maraka. Od Federalnog ministarstva kulture i sporta grad je dobio 12 tisuća maraka za nabavku zaštitnih mreža i strunjača u gradskoj sportskoj dvorani. Putem odluke o raspodjeli sredstava za sport i sportsku infrastrukturu za 9 mjeseci ove godine livanjskim sportskim klubovima isplaćeno je oko 166 tisuća maraka. Arheološka istraživanja na lokalitetu Stari grad, Bistrički grad, nastavljene su i u ovoj godini. Cilj je utvrđivanje kronološke kompleksnosti, izrada dokumentacije, zaštita te konzervacija i restauracija dijela graditeljske cjeline. Do sada je Federalno ministarstvo kulture i sporta gradu Livnu za tu namjenu odobrilo oko 37 tisuća maraka. Narodno sveučilište je ponovno započelo s kinoprojekcijama. Nabavljena je oprema za kinoprojektor. Donator projekta je Fondacija za kinematografiju, a grad je sufinancirao nabavku s oko 65 tisuća maraka. Turistička zajednica grada Livna uskoro otvara svoje prostorije. Zajedničkim radom pružamo građanima i posjetiteljima jasniju sliku turističke ponude u gradu. U prosincu prošle godine organiziran je Advent u Livnu. I ovoga ljeta održano je tradicionalno Livanjsko kulturno ljeto, 11. po redu, središte Livanjskog ljeta, manifestacije koja je objedinila sva sportska i kulturna događanja u gradu. Humanitarno-sportskim spektaklom Srce Livna i ovoga ljeta privukli smo brojne sportske i glazbene zvijezde, zahvaljujući izborniku Zlatku Daliću i prijateljima. Odigrana je utakmica te održan koncert, a prihod je išao u dobrotvorne svrhe. Održali smo drugi po redu sajam prehrambeno-poljoprivrednih proizvoda, obrta, tradicionalnih zanata i turizma Agrotur 2023. na kojem je sudjelovalo više od 20 izlagača. Naša vizija je nastaviti raditi, graditi i razvijati Livno. Grade, sretan rođendan!